Na općinskom vijeću u Pušći prezentirana je aplikacija e-vijeće, pomoću koje bi se uskoro trebale odvijati sjednice. Apsolutno da trebamo ići u smjeru 21. stoljeća, živjeti u sadašnjosti. Ja bih rekao da to e-vijeće nije budućnost, nego je sadašnjost. I sami ste rekli da već određeni dio gradova i općina konzumira aplikaciju i mislim da trebamo i mi. Iz tog razloga je danas bila prezentacija našim vijećnicima kako bi mi išli u skladu sa 21. stoljećem, jer sve kaj radimo proteklih 2 godine je zapravo da budemo aktualni, živi, da dokažemo da živimo u ovo današnje vrijeme i trudimo se biti uvijek korak ispred ostalih. Vjerujem da vijećnici će prepoznati kvalitetu e-vijeća i da na sljedećem vijeću ćemo kao tako izglasati i krenuti u tom smjeru i sigurno nam da s 1.1.2024. godine ćemo biti skroz prebačeni na e-vijeće, smanjiti potrošnju papira. Mislim da je jednostavnije i lakše komunicirati, preglednije i sve, puno je benefita i evo, vjerujem da ćemo uspjeti. Dobra vijest je da su osigurana sredstva za izgradnju 300 metara nogostupa u Gornjoj Pušći. Tako je, da, nogostup u Gornjoj Pušći je bio dugi niz godina, ajmo reći, jedan od nekih problema i ljudi su stalno zagovarali da se treba izgraditi još tih 300 metara. Zahvaljujući natječajima županije, a i natječaju preko MUP-a, mi smo osigurali u proračunu 88.000 eura za izgradnju tog nogostupa. Naša komponenta će biti nekakvih 35.000 eura. Uskoro krećemo sa raspisivanjem javne nabave, gdje ćemo onda vidjeti koje će cijene predložiti i dati izvođači samih radova i nadam se da do početka sljedeće godine taj nogostup će biti izgrađen. A nakon toga, i danas je bilo pitanje na aktualnom satu, za ovaj dio nogostupa koji je već na nekim dijelovima oronul, probat ćemo komunicirati sa Županijskom upravom za ceste ili isto kroz neke natječaje da idemo na rekonstrukciju istoga. Probleme izaziva što pojedinci na općinskom groblju ne vode brigu o grobovima. Treba se objasniti nekim vlasnicima grobnih mjesta na našem groblju u Pušći na način da općina je dužna voditi brigu između grobova i oko grobova, a ne na samim grobovima. Imamo dovoljan broj, da se tako izrazim, grobova o kojima se ne vodi briga, koji su zarasli i onda samim time mi moramo voditi brigu i održavati ih, što iziskuje i financijska sredstva i vremenska, ali samom tom košnjom grobnih mjesta najviše onečišćujemo i uneređujemo grobna mjesta do. Pa iz ovog razloga i danas apeliram na sve vlasnike grobnih mjesta u općini, na župnom groblju u Pušći, jer i neki su stanovnici grada Zaprešića, da vode brigu o svojim grobnim mjestima, jer uskoro ćemo krenuti sa opomenama, a ako to ne urodi plodom, sigurno i kaznama koje su svakako po zakonu. Na sjednici je izvješteno kako je općina obavila sastanke sa vlasnicima u vezi imovinsko-pravnih odnosa vezanih za ulicu Grmovčica, te bi se uskoro trebalo pronaći rješenje koje će biti na obostranu korist. Da, kad ta trava bude došla do jednog